Sve je počelo od večertog 9. dok su ljudi masovno počeli pisati ime mog kanala i tagati me na njegovim videima jer im je bilo bolno slušati što ovaj li govori. Onda sam i ja ostavio komentar jer se čak i nekoliko mojih prijatelja meni javilo i reklo da ljudi rade strku po komentarima na sukemom videu gdje je rangirao najbolje GTA likove, konkretno taj video. Video je jedno od dna, dakle nije stvar ukusa nego je stvar njegovog neznanja i možećih argumenata. Neću previše komentirati video jer nema smisla da mu opet svaku rečenicu ispravljam ali da bacim pogled na komentar. U komentaru sam mu napisao da me nevjerojatno žalostim svaki put čin sa svojim videima. Da sam toliko žalostan dok vidim da je ovo drugi najveći i najaktivniji GTA kanal na Balkanu, a da takve gluposti govori. pa ga da gledaš, da ne filmijem? Pa pokušavam iskorijeniti autizam sa interneta i za sad mi dobro ide. Polako, ali i mi ide. Na tome on pitao tko sam ja. Baš glupo pitanje, možeš otići na kanal i pogledati što je sad očekivao da ćemo se predstavljati jedan drugome u komentarima. Dakle, Suki me na taj način pokušava spustiti i pokušava me izbaciti iz te GTA priče sa svojim glupim forama. U smislu, on ima više subova od mene, pa njega svi znaju, a mene kao ne. <tip> dakle, to je sigurno GTA 6 ljudi, ali nije zvanično. S obzirom na to da GTA 6, koliko znamo, iz glasina nije završen, tek je negdje na nekih 70 tak <laughs> posto. Ali otkud vadiš takve gluposti izmišljotine? mišljotine? Otkud ti ideja za sve to? U cijelu videu smo vidjeli da je GTA 6 navodno na 50% gotov, a u tvom saznamo da je na 70%. Opa, pa, Rockstaru u dobro ide. Po tvojoj cijeletove logici, što više radnika daj i dobiva masovno otkaz u Rockstaru, te više GTA 6 napredovao. Ok, danas više ne mogu ostavljati komentare na Sukijevim videima jer me banao sa kanala. To jest koji god komentar ja napišem vi ga nećete vidjeti. Ja hoću ali šta meni to vrijedi. Uglavnom, u tom se video suki javio sa komentarom kojeg ćemo zajedno proći ovaj video, ja ne mogu vjerovati da ga je toliko djece podržalo. Njegov komentar se odnosi na mene i to su svi shvatili. Ja sam tada svoje odgovorio na komentar, ali pogovite što. Isključio je tu opciju ponovno. Evo ovdje možete vidjeti da ja vidim svoj komentar i da sam ga ostavio, ali ga drugi ljudi ne vide. proći ćemo od početka cijeli njegov komentar da ne bi ispao da sam nešto izostavio pa da krenemo S obzirom da je počela priča o tome kako pravim lažne GTA klipove, hteo bih da ovdje lepo sve obrazložim. Dakle, hajmo vidjeti zašto radiš toliko retardirane vide. i hajmo čuti što te to potiče da kradeš novce od svojih fanova. Apsolutno sve što govorim u GTA 6 klipovima nije potvrđeno, nego su samo internet glasine koje ja prepričam i dam svoje mišljenje. Ukoliko se bilo kome ne sviđa moje mišljenje, to je skroz u redu. Ne mora pratiti kanal. Ok, nekom se ne sviđa, ne mora pratiti kanal, to je sve super. Ali ova prva Lečenica. Dakle, li govori koliko je ljeni, koliko malo truda uloži video, samo što to ne kaže na taj način. Dakle, suki se uputi na internetu, piše GTA 6 teorija zavjera, to si on lijepo pročita i... Swabooom! Evo vam suare za video.